Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Sedamnaesti je svibnja 1999. godine. Na općim izborima u Izraelu laborist Ehud Barak dobio je 56,1% glasova. Dotadašnji premijer iz stranke Likud Benjamin Netanyahu dobio je 43,9% glasova. Najodlikovaniji vojnik Izraela, bivši načelnik vojne obavještajne službe i glavnog stožera izraelskih obrambenih snaga, obećao je biračima Izraela nešto u čemu nije uspjevao Netanyahu. Konačno postizanje mira s Palestincima i arapskim svijetom. Pobjeda imala svoje naličje. Bili su to drugi izbori na kojima se glasalo za premijera. Na prvima održanim 1996. Netanyahu je pobjedio laburista Šimona Pereza. Sad je on izgubio Ehuda Baraka. Ali na izborima za parlament slika je bila drugačija. Biralo se 120 mjesta u Knesetu, izraelskom parlamentu. Netanyahov Likud pao je na samo 19 zastupnika, ali Barakovi laburisti su sa 36 zastupnika u Knesetu pali na njih 26. Stranke lijeve koalicije imale su u novom sastavu Kneseta samo 50 mjesta. To je prisililo Ehuda Baraka na sklapanje široke koalicije. Mogao je sklopiti veliku koaliciju ljevice s Likudom ili koaliciju s tri vjerske stranke. Barak se odlučio za ovo drugo i 6. srpnja u Knesetu Ehud Barak je kao 10. premijer države Izrael predstavio 28. vladu te zemlje. Za vrijeme premijera Netanyahua prekinuti su izravni pregovori između Izraela i Palestinaca i administracija američkog predsjednika Clintona okupila je u Marylandu kod rijeke Y Netanyahua i palestinskog vođu Yasera Arafata kako bi se ponovno pokrenuli pregovori. Rezultat je bio dogovor da će se 2/5 zapadne obale rijeke Jordan staviti pod kontrolu palestinske samouprave. Ali Netanyahu, suočen s otporima tom sporazumu u svojoj vladi, odustao je od njegove primjene i sazvao prijevremene izbore. Na njima je pobjedio Barak s obećanjem da će ponovno pokrenuti mirovni proces. Sada je dobio prigodu ispuniti to obećanje. Krenulo je dobro. 9. rujna u Sharm el-Sheikhu, ljetovalištu na poluotoku Sinaj, Barak i Arafat, zajedno s američkom državnom tajnicom Madeleine Albright, potpisali su novi sporazum. Svjedoci na potpisivanju bili su egipatski predsjednik Hosni Mubarak i jordanski kralj Hussein. Benny Morris ovako u knjizi Pravedne žrtve, povijest cionističko-arapskog sukoba 1881-2001 opisuje taj sporazum. Sporazum je omogućio tri malena danja izraelska povlačenja s dijelova zapadne obale u rujnu i studenom 1999. te u siječnju 2000. puštanje u dva dijela u rujnu i listopadu 1999. 350 palestinskih sigurnosnih zatvorenika iz izraelskih zatvora i početak određen za 13. rujna pojačanih pregovora za konačan dogovor koji bi pokrivao granice, Jeruzalem, izraelska naselja i palestinske izbjeglice temeljen na rezolucijama UN na 242 i 338. Izrael je pristao na početak gradnje palestinske luke u pojasu Gaze i od 1. listopada 1999. aktiviranje južne sigurne rute iz Gaze na zapadnu obalu, a Palestinci su pristali na nastavak pune suradnje s izraelskim agencijama kako bi se obuzdao terorizam. Optimizam nije dugo trajao. Nakon primjene prve faze dogovora i Sharm el-Sheikha, izbile su nesuglasice oko toga koliko će se teritorija predati Palestincima u drugoj fazi. Na te neuspjele pregovore došao je novi val terorističkih napada u Izraelu koje su izvele palestinske organizacije, prije svega Hamas. Ehud Barak je htio do 13. veljače 2000. imati nacrt konačnog mirovnog sporazuma.
To se nije dogodilo. Konačni dogovor s Palestincima nije bilo lako postići. Prvi veliki proboj u pregovorima premijer Yitzhak Rabin platio je glavom. Ubio ga je židovski ekstremist. Ali Barak je imao i drugo polje za pregovore, ono sa susjednim arapskim zemljama. Od tih je zemalja najvažnija bila Sirija. U šestodnevnom ratu Izrael je zauzeo strateški važnu Golansku visoravan. Sirija ju je htjela nazad. Barak i sirijski ministar vanjskih poslova Faruk al-Shara sastali su se u Sjedinjenim Državama kako bi dogovorili konačni sporazum. Sirija je htjela povratak cijele Golanske visoravni, Barak je pristao na povratak na granice prije šestodnevnog rata, ali ne u cijelosti. Htio je da Izrael zadrži kontrolu nad cijelom obalom Galilejskog jezera. Kada su pregovori u Sjedinjenim Državama završili bez rezultata, Hezbolah je na jugu Libanona u siječnju i veljači 2000. Izveo niz raketnih napada. Barak je mislio da je to poruka sirijskog predsjednika Hafeza al-Asada. Benny Morris piše. 26. ožujka 2000. Clinton je odlučio riskirati svoj prestiž na sastanku oči u oči sa sirijskim predsjednikom Asadom u Ženevi. Izrael i Washington pretpostavili su da Asadov pristanak da se sastane s Clintonom, koji je za Asada uključivao i rijedak put u inozemstvo, znači da je on smekšao svoj stav i spreman je na kompromis. Clinton se brzo razuvjerio u to kad je Asad krenuo u dugo predavanje o izraelskom nasilju prema Arapima i zatražio da Izrael odustane od sjeveroistočne obale Galilejskog jezera kako bi Sirijci mogli oprati svoje noge u tom jezeru. Sastanak je završio bez rezultata, osim sramote za Clintona i pohvala u arapskim novinama za Asadov čvrst stav. Barak je htio sporazum sa Sirijom, ali nije htio pristati na to da dio Galilejskog jezera dođe pod kontrolu Sirije. Ono je bilo ključno za opskrbu vodom Izraela. Ali ako su se zatvorila dva puta prema miru, onaj prema Palestincima i prema Siriji, ostao je otvoren još jedan. Za vrijeme izborne kampanje Ehud Barak obećao je da će se izraelska vojska povući iz Libanona. 6. lipnja 1982. izraelske obrambene snage započelo su operaciju Mir za Galileju. Izraelski premijer Menachem Begin i ministar obrane Ariel Sharon objavili su da će napad na Libanon donijeti 40 godina mira na sjevernoj granici Izraela. Izraelske snage došle su do Bejruta, uspjele su u izbacivanju PLO-a iz Libanona, ali u toj su invaziji stvorili još opasnijeg neprijatelja. Do lipnja 1985. izraelske su snage pod okupacijom držale većinu južnog Libanona. Kako je ta okupacija izgledala, opisuje Benny Morris. Uobičajeni krug gerile i represije izmaknuo je kontroli. Šiitski borci pucali su i raznosili izraelske konvoje. Izraelske trupe, osim u ophodnji, rijetko su napuštale svoje tabore noću. Tijekom dana kretali su se u sve oklopljenim konvojima. Obrambene mjere našle su svoju protumjeru jačanju ofenzivnih sposobnosti šiita. Sve veće i veće mine, moćne bombe iznenađenja pored cesta i bombaši samoubojice na nogama, biciklima, magarcima, automobilima i kamionima. U lipnju 1985. godine izraelska vojska povukla se u takozvanu sigurnosnu zonu, u pravilu 10 km širok pojas na jugu Libanona, osim jedne izbočine koja se protezala i preko rijeke Litani kako bi Tir i Sidon bili unutar dometa izraelskog topništva. Ni u toj sigurnosnoj zoni nije bilo mira. Ehud Barak odlučio je završiti s time. Kada je postao premijer, Barak je izjavio da je srpanj 2000. rok za povlačenje s juga Libanona. Nadao se da će to povlačenje biti dio većeg mirovnog sporazuma sa Sirijom i Libanonom. Kako tog sporazuma nije bilo, Barak je odlučio jednostrano povući trupe. Povlačenje izraelske vojske bila je dobro izvedena operacija. U noći 23. na 24. svibnja zadnje su se izraelske trupe uz pratnju tenkova Merkava i zaštićene helikopterima povukle iz Libanona. U povlačenju izraelske trupe nisu imale gubitaka. Nije bilo ponižavajućih snimaka nalik na one nastale pri povlačenju Amerikanaca iz Sajgona iz 1975. Ehud Barak ispunio je svoje obećanje, ali ni to nije izgledalo kako je on htio. Patrick Tyler u knjizi Svijet nevolja, Bijela kuća i Srednji istok piše.
Barak nije predvidio da će, dok su se tenkovi vraćali kući, Hezbollah proglasiti pobjedu. Godine gerilskih napada i oružane borbe protiv izraelskih okupacijskih snaga otjerale su okupatora s arapske zemlje. Palestinci, posebno Arafat, izgledali su slabo. Što je on napravio kako bi Izraelce otjerao s okupirane zapadne obale i Gaze? Na libanonskoj fronti Izrael se morao povući na granice iz 1967. Na palestinskoj fronti on je to odbijao učiniti. Abu Ala, pregovarač PLO-a i Arafatov pomoćnik, koji je dao okvir sporazumu iz Osla, poljurio je prema svom starom partneru Uriju Saviru i upozorio ga na posljedice. Što će reći Palestinci, upitali. Rečeno im je da se uz Izrael bore protiv terorizma. Ubijali su i zatvarali ekstremiste iz Hamasa i islamskog džihada, ali sve što su zauzvrat dobili je skroman transfer zemlje, dok Barakova vlada nastavlja graditi naselja na okupiranim teritorijima po istom furioznom tempu koji su imali Netanjahu i Sharon. Hezbollah je ispaljivao rakete i minobacačke granate na izraelske gradove. Njegovi militanti postavljali su zasjede, ubijali i otimali izraelske vojnike. I koji je odgovor Izraela? Povlačenje. Izgledalo je to kao predaja. Poruka svakom Palestincu bit će jasna. Ubi Izraelca i dobit ćeš zemlju, rekao je Abu Ala. Brzo nakon povlačenja iz Libanona počeli su problemi za Ehuda Baraka. U srpnju su iz njegove vlade izašle tri vjerske stranke. Povod za izlazak bili su pregovori sa PLO-om. Sada je Barak bio na čelu manjinske vlade. Jedva je preživio glasanje o nepovjerenju u Knesetu. Barak nije odustajao od sklapanja sporazuma s PLO-om. Predsjednik Clinton je tog srpnja objavio da će se Barak i Arafat sastati u Camp Davidu. Taj je sastanak predstavljen kao onaj na kojemu će se postići konačni sporazum. Barak je na tom sastanku ponudio puno, dobio je skoro ništa. A konačni udar miru došao je u rujnu 2000. kada je Ariel Sharon, koji je naslijedio Netanjahua na čelu Likuda, posjetio brdo hrama. Taj je posjet potaknuo drugu intifadu, koja će biti puno krvavija od one prve. Barak je izabran za premijera jer je obećao postizanje sporazuma koji će donijeti mir. U prosincu 2000. dao je ostavku i novi su izbori raspisani za veljaču sljedeće godine. Na njima on je izgubio od Ariela Sharona. Sharon, koji je kao ministar obrane planirao izraelsku invaziju na Libanon, pobjedio je na izborima premijera koji je izraelsku vojsku nakon skoro 4 desetljeća povukao iz Libanona. Mir koji se nakon kraja hladnog rata činio mogućim na Srednjem istoku, sada se činio sve dalje. Čak i ono povlačenje iz Libanona nije osiguralo mir, barem na sjevernoj granici Izraela. Umjesto mira, na samu granicu s Izraelom došle su snage Hezbollaha, koji je postao najopasniji izraelski suparnik, govori profesor dr. Mirko Bilandžić, socijeka za sociologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Libanon, dakle, u tom razdoblju, od sveća 75. ali on je u građanskom ratu između tri dominantne etničke grupacije, ako nisu samo etničke, dakle, jedno su maronitski kršćani, ali to je opet, ja bih rekao, ilustracija te societalne heterogenosti na području Bliskog istoka, drugo su suniti i treće su šiti koji žive u Libanonu. Dakle, imamo libanonsku državu, nemamo libanonsku naciju, imamo građanski rat, imamo Palestince koji postaju politički subjekt u odnosu na Izrael. Što se događa? Događa se izraelska invazija. I što se događa istovremeno? Taj narod je ostavljen na vjetrometini. Što se događa? Da svaka od tih grupacija stvara forme za brigu o tim grupacijama, socijalno karakterističnih, političkih do, naravno, vojnih. I naravno u tom izvozu iranske revolucije, da je to područje prijemčivo, i 82. specijalci revolucionarne garde dolaze u dolinu Beka i formiraju nešto što je imalo svoje društvene začetke, neslučajno, što je postalo poznato kao Hezbollah, odnosno Božja stranka, što je islamistička organizacija, zanimljivo, koja je u Libanonu, koja je šiitska, ali koja je pro-libanonska, koja je pro-iranska i anti-izraelska istovremeno. Dakle, dolini Beka iz tog nečega što se zove Amal, ili se zvalo Amal kao pokret depriviranih, obespravljenih ljudi, Amal, ako sad kao akronim prevedemo na hrvatski, a simboličke dimenzije uvijek govore o orijentacijama tih naroda. A ako uzmemo, recimo, irski nacionalizam, jel? Onda Sinn Féin, kad prevedemo sa keltskog, kaže da to znači mi sami.
Irci ne trebaju nikoga, oni će sami ostvariti državu. A Hamas, ako prevedemo na hrvatski, to junaštvo i fanatizam. Oni će junački fanatično ostvariti palestinsku državu. E, sada malo, ako ga prevedemo na hrvatski, to je sreća. Iz tog pokreta deprivirani koji, ako budu imali sreće ili žive u nadi da će imati sreće da ostvare svoje ideale, ali iz tog Amala postupno, pod naravno nema nikakve dileme, izravnim instrukcijama pomoći logističkom, materijalnom, financijskom, kadrovskom, profesionalnom obrazovanju, kako god hoćete, i u pokušaju izvoza, ne samo zaštite tog stanovništva, već izvoza iranskog utjecaja i šiitskog i državnog, nastaje dakle Hezbollah. Žilke Pel u knjizi Put džihada piše da se na šite u libanonskoj obitelji vjera gledalo kao na siromašnu rodbinu. Živjeli su uglavnom na jugu u slabo plodnim područjima Džebel Amila te u dolini Beka. U nacionalnom sporazumu iz 1943. ključnom za nastanak modernog Libanona, šiti su dobili sporednu ulogu. Kršćani Maroniti dobili su funkciju predsjednika, muslimani Suniti funkciju predsjednika vlade, vijeća ministara, a šiti utješnu nagradu predsjednika parlamenta, koja je uglavnom bila ceremonijalna. Taj podređeni položaj promijenit će se početkom 80. godina. Prvo je došla islamska revolucija u Iranu, koju je Ajatola Homeini predstavio kao revolt potlačenih. Onda je potlačenima u Libanonu došla pomoć iz Teherana. Ronen Bergman u knjizi Ustani i ubi prvi piše. U srpnju 1982. Iran i Sirija potpisali su vojni savez, koji je omogućio revolucionarnoj gardi pod zapovjedništvom Ali Akbara Mohta Šamipura, iranskog veleposlanika u Damasku, da operira u Libanonu. Ne skrivajući se, oni su davali dobrotvornu pomoć siromašnima i drugim potrebitima, poput ovisnicima o drogi i alkoholu, i relativno visok standard zdravstvene zaštite. Iran je opskrbljivao libanonske šiite svime onim što im libanonska vlada, kojom su dominirali udružena sunitska i kršćanska većina, nikad nije dala. U tajnosti oni su počeli uvježbavati i naoružavati gerilsku silu koja je ispunila vakuum koji je iza sebe ostavio PLO, i za dva desetljeća ta će sila postati jedna od dominantnih političkih i vojnih snaga na Srednjem istoku. Naslućujući povijesnu važnost tog pokreta koji se pomaljao, Mohta Šamipur mu je dao grandiozno ime. Nazvao ju je Hezbollah, Božja stranka. Studenog 1982. godine Ahmed Džafar Kasir, 16 godina star mladić, sjeo je u Peugeot pun eksploziva i zabio se s njim u zgradu u kojoj je bilo vojno zapovjedništvo izraelske vojske na jugu Libanona. U tom napadu zgrada je uništena i poginulo je 76 izraelskih vojnika, pograničnih policajaca i agenata Shin Beta, izraelske opće sigurnosne službe. U napadu je poginulo i 27 Libanonaca. Nitko nije nakon tog napada preuzeo odgovornost za njega. Ronen Bergman piše. Godinama je Hezbollah držao tajnim svoju uključenost u taj napad i identitet onih koji su ga izveli. Tek je kasnije ta milicija sagradila spomenik Kasiru u njegovu selu, objavila pismo koje je vrhovni vođa Homeini napisao obitelji i proglasila da će se na datum njegove smrti obilježavati Dan mučenika. Ta je tajnovitost odgovarala izraelskom obrambenom establishmentu, koji je pokušao zataškati golem nemar koji je omogućio da se dogodi taj samoubilački napad. Čelnik Shin Beta na sjevernoj fronti bio je Yossi Ginosar, čija je jedinica bila odgovorna za prikupljanje informacija i sprječavanje napada poput Kasirovog. Ginosar je, zajedno s nekim svojim podređenima i višim časnicima IDF-a, istragu o toj katastrofi odveo na krivi trag, usmjerio ju je dalje od istine, dok na koncu nije došla do zaključka da je eksplozija izazvana tehničkom greškom u spremnicima za plin u kuhinji, a ne odvažnom operacijom nove šiitske militantne organizacije. Bio je to tek početak. Hezbollah je brzo postajao najopasniji izraelski suparnik u Libanonu. Skoro godinu dana nakon tog napada na stožar izraelske vojske u Tiru, Hezbollah je izveo novi. 4. studenog 1983. ovoga puta kamion pun eksploziva zabio se u stožar Shin Beta u Tiru. U napadu su poginula 23 izraelska vojnika, 5 agenata Shin Beta i 32 Libanonca koji su tamo bili zatočeni.
dakle, u tom kaosu građanskog rata, a još uvijek je to hladni rat, u pokušaju implementacije tih mehanizama međunarodne sigurnosti, događa se, dakle, i dolazak mirovnih snaga na tom području. Dakle, što postaje Hezbollah zbog te društvene podrške, zbog tih profesionalnih sposobnosti, postaje presudan faktor. A presudan faktor znači da je Hezbollah opet koristeći taj jedan specifičan način terorističkog djelovanja ili paravojnog ili u okvirima ratnih operacija, to je somalijski terorizam, postiga uspjeh. To su razmjeri koji su možda nezamislivi, ali ako samo uzmemo, pa recimo, jedan podatak da su u ovim najznamenitijima, a to su ta dva teroristička udara u Bejrutu na snage američke, francuske, odnosno na američku ambasadu kad su izvršavali samoubilačke udare, otprilike korištene su koncentracije eksploziva u jednom slučaju 900 kg, u drugom 5,5 tona. Dakle, što je napravio Hezbollah? Hezbollah je zbog takvog načina funkcioniranja u stvarnosti natjerao Zapad da se povuče sa tog područja, da prestanu mirovne operacije, što je naravno opet u tom islamističkom diskursu shvaćeno kao pobjeda, kao moć, kao dokaz da vraćanje tim izvornim korijenima i takvim oblikom funkcioniranja. U societalnom smislu, dakle, samoubilački terorizam je akt mučeništva. To je ono što sociolozi zovu, ali od Dirkema na ovamo, dakle, više od 100 godina, altruističko samoubojstvo, a to je sposobnost nas kao članova društva se žrtvujemo za više dobro u ime tog društva, a da to društvo to honorira, priznaje. Što znači, dakle, da je to poželjan obrazac ponašanja koji trebaju slijediti svi. To je vrlo brzo Hezbollah kao Božju stranku dovelo do pijedestal uzvišenosti. Dakle, to je značilo jačanje te podrške toliko, dakle, da je i Hezbollah integrirao kao tipičan za sve terorističke organizacije na tom području sva tri načina djelovanja kako ostvariti islamističku državu. To je socijalno karitativni kao mehanizam promjene društva i brige za društvo. To je legitimni i legalni politički. I treći je ovaj nasilni koji se kolokvijalno naziva džihadistički ili džihad, jeli, kao, jeli, u prijevodu nekakvom svetog rata, a u stvarnosti se radi da je bit njegova terorizma. Dakle, nasilna obrana i nasilno širenje tih vjera i tih vjerskih, dakle, ideala. Odmah nakon početka operacije Mir za Galileju, izraelske invazije na Libanon, Iran je od Sirije zatražio dopuštenje da dopusti razmještanje pripadnika iranske revolucionarne garde Pazdarana u Libanon. Sirija je isprva dopustila osnivanje iranskog stožera u Zebdaniju, selu na sirijsko-libanonskoj granici, a onda i razmještanje kontingenta od 800 Pazdarana u Balbeku, u dolini Beka. Ubrzo je došlo pojačanje od još 700 Pazdarana koji su se razmjestili u šiitskim selima u dolini Beka. U prosincu te 1982. u dolini Beka proglašeno je osnivanje Islamske republike Libanon. 26. prosinca za njezinog predsjednika izabran je Subhi al-Tufaili. On je uz Saida Abasa al-Musavija bio jedan od ključnih ljudi za osnivanje Hezbollaha. Al-Tufaili je bio i prvi vođa Hezbollaha i njegov prvi generalni sekretar. Al-Musavi ga je na tom položaju zamijenio 1991. Amos Harel u knjizi 34 dana Izrael, Hezbollah i rat u Libanonu ovako opisuje rane godine Hezbollaha. Iran je Hezbollahu odredio tri glavna cilja, koja su se sastojala od usađivanja vjerske ideologije islamskog revolucionarnog Irana, poboljšanja socijalnog i ekonomskog statusa šiitske zajednice u Libanonu i jačanja njegove vojne moći. Teheran je ubacio milijune dolara u Hezbollah i šiite u Libanonu preko socijalnih ustanova utemeljenih u dolini Beka, Bejrutu i na jugu. U Libanonu, kako je to napisao Šimon Shapira u knjizi Hezbollah između Irana i Libanona, Iran je pokušao utemeljiti protudruštvo s ciljem davanja rješenja za društvenu, ekonomsku i političku depresiju od koje su šiiti patili već desetljećima. Samo u 1983. Iran je investirao nekih 200 milijuna dolara u Libanon. Prema Shapiri, novac je prebačen u zemlju kroz razne kanale. Jedan od glavnih bio je fond Shahida, koji je podržavao obitelji poginulih, ranjenih i zatočenih.
Džihad Albina bio je prema Shapiri još jedan važan kanal za prebacivanje novca. Njegovi ciljevi bili su da se financira obnova kuća, bolnica i drugih građevina oštećenih u napadima izraelske vojske. Fond je također plaćao i popravak cesta, obnovu infrastrukture, opskrbu vodom i električnom energijom, kanalizaciju, industriju i poljoprivredu. Iran je nadgledao i gradnju lanca klinika i bolnica u šiitskim područjima, davao pomoć tek vjenčanima i malenim tvrtkama i uspostavljao centre za rad, umjetničke centre, sveučilišta, škole i sirotišta. Emisari revolucije čak su dali i sredstva za školske uniforme i platili za prijevoz od škole i do nje. Sva je ta pomoć došla s cijenom koju je Hezbollah morao platiti, potpuna poslušnost prema Iranu. Al-Musavi ubijen je 1992. raketom Hellfire ispaljenom iz izraelskog helikoptera tipa Apache. U automobilu su tada s njim bili žena i dijete. Ubojstvo generalnog sekretara Hezbollaha bio je još jedan pokušaj da se toj organizaciji zada konačan, odlučan udarac. Ubojstvo Al-Musavija nije puno postiglo. Hezbollah je izabrao novog generalnog sekretara, Hasana Nasrallaha. On je danas na čelu Hezbollaha. Pod njim je ta organizacija postala i najmoćnija politička stranka u Libanonu. Dakle, i sam Hezbollah je postupno ulazio u politiku na različite načine, što znači da se i Hezbollah mijenjao, da je na neki način priznao politički poredak u kojem je, doduše s krajnjom orijentacijom da ga promijeni, što je naravno proces koji traje, ali u konačnici to je rezultiralo sve većoj podršci Hezbollahu, koji ovim suvremenim uvjetima, a konačna prekretnica je bila 2018. postao i najmoćniji politički faktor u samom Libanonu, gdje je dakle, ta Hezbollahova politička grupacija bila pobjednik izbora. Na ovim posljednjim izborima oni nisu kao grupacija više najmoćniji, jer su koalicijski partneri Hezbollaha izgubili dio mandata, ali Hezbollah je ostao na istom broju mandata, istoj podršci. Što to znači u modelu konsocijacijske teokracije ili konsocijacijske demokracije? To znači, jeli, dakle, socijetalnu heterogenost, gdje svaka socijalna grupacija ili socijetalna, a u Libanonu ih je konkretno 18, ima pravo utjecaja i zadobivanja uloge u političkom poretku sukladno veličini koju predstavlja. A veličine ludio se, dakle, određuje popisima stanovništva. Ono što je specifično za to područje je da je napravljen samo jedan jedini u povijesti koji je priznata, a to je taj iz 1932. godine. I prema tom modelu, iako je Libanon danas sasvim drugačiji etnički i u tom procesu se mijenjao, postoje tri etničke grupacije koje dominiraju. Jedno su maronitski kršćani, drugo su suniti, treće su šiti, ali i to je redoslijed po tom popisu i tako je raspoređena i vlast. Međutim, u stvarnosti danas je taj odnos snaga sasvim drugačije, što dokazuje, iako su dakle po tom popisu stanovništva šiti najmanja grupacija, taj kontinuitet pobjede na izborima nacionalni ukupno govori sasvim nešto sasvim drugo. Međutim, ono što je specifično, to je da je Hezbollah pobjedio Zapad, da dodatan razlog zašto je Hezbollah postupno preuzimao, ja bih rekao, još veću ulogu u pogledu atraktivnosti za dobivanje moći, a to je da je natjerao Izrael na povlačenje sa područja Libanona. I ono što je također presudno, da u tom posljednjem Hezbollahovom ratu iz 2006. godine Hezbollah je opet pobjedio. A taj rat je, ja bih rekao, višestruko značajan. To je prvi put da u sociopolitološke rječnike, ali u praksu, ulazi ono što se danas pomodarski koristi, iako je to konkretna strategija vojna, što se zove hibridno ratovanje ili hibridni rat. 30. rujna 1989. godine u Tajfu u Saudijskoj Arabiji potpisan je sporazum kojim je trebao završiti građanski rat u Libanonu, koji je počeo 1975. U Tajfu okupila se većina članova libanonskog parlamenta izabranih na izborima održanim 1972. zadnjim prije početka građanskog rata. Sporazum je obnovio dogovor iz 1943. o podjeli vlasti, ali na malo izmijenjenim osnovama, kako bi se omogućila jednaka zastupljenost muslimana i kršćana u izabranim tijelima.
Libanonski parlament ratificirao je taj sporazum 5. studenog, ali građanski rat nije odmah završio. General Michel Aoun, zapovjednik onoga što je ostalo od libanonske vojske, protivio se sporazumu jer je smatrao da će njime biti petrificiran dominantni položaj Sirije u Libanonu. Aoun je smijenjen, naslijedio ga general Emil Lahoud, a sirijska vojska prisilila je Aouna na izgnanstvo. I tako je nakon 15 godina 100.000 poginulih i milijuna raseljenih završio građanski rat u Libanonu. Jedna od odredbi sporazuma iz Tajfa bila je da se sve naoružane milicije i skupine razoružaju i uključe u politički sustav. Za Hezbollah je napravljen izuzetak. On je zadržao oružje pod obećanjem da će ga koristiti samo protiv Izraela. Hezbollah je u korištenju tog oružja postao sve vještiji i opasniji. Robert Fisk u knjizi Žali državu, Libanon u ratu, piše. 5. rujna 1997. Izraelci su pokrenuli operaciju uništenja Hezbollahove jedinice u Ansarijehu, selu koje je ležalo između plantaža naranči i čempresa na malenom brdu iznad Sredozemnog mora. Jedan od njihovih suradnika dao im je kartu, zajedno s lokacijom kuće za koju je rečeno da se tamo mogu naći Hezbollahovi ljudi. Malena izraelska jedinica, koja se noću iskrcala iz gumenih čamaca na obali ispod sela, nosila je eksploziv. Namiravali su njime dignuti kuću u zrak. Došli su na seoski put i počeli hodati po boriku na čim su tamnim granama bile obješene mine. Izraelski suradnik je radio za Hezbollah. Gerilci su sami nacrtali kartu za izraelske vojnike i uvukli ih u zračno minsko polje. Razneseni u komadiće, dijelom i zbog eksploziva koji su sami nosili, Izraelci su izgubili 11 ljudi. Gerilac Hezbollaha držao je ispred televizijskih kamera odsječenu glavu jednog od Izraelaca. Među nagorjelim drvećem pronašao sam da je netko objesio komad kartona na panj s legendom na arapskom. Drveće govori među sobom, pisalo je na zlokobnoj poruci. Drveće kaže, Izraelci su među nama, ubijmo ih. Hezbollah je uz izdašnu iransku pomoć u oružju i obuci postao sve opasniji. Samoubilačkim napadima i postavljanju bombi pridružili su se psihološko ratovanje i upotreba sofisticiranog oružja. U ožujku 1996. Hezbollah je u sigurnosnoj zoni postavio zasjedu izraelskim vojnicima. U zasjedi su ubijena 4 izraelska vojnika, ranjeno njih 7. Istog dana u Tel Avivu bombaš samoubojica iz islamskog džihada raznio se ispred trgovačkog centra Dizengoff. U eksploziji je ubijeno 13 civila, ranjeno ih je oko 100. Tog ožujka onda i 9. travnja Hezbollah je iz višecjevnih bacača raketa gađao Kiryat Shmonu, grad na sjeveru Izraela. U tim je napadima ranjeno 7 civila. Ti su napadi prisilili izraelskog premijera Šimona Peresa na odgovor. Izbori su bili zakazani za kraj svibnja te 1996. Benny Morris piše. Oni i vrh IDF-a odlučili su se na sofisticiraniju verziju operacije Odgovornost, ponovno se nadajući da će to prisiliti Libanonce da uvjere Sirijce da obuzdaju Hezbollah. Ofenziva, operacija Plodovi gnjeva, koja je uključivala masovno bombardiranje Hezbollahovih centara i šiitskih sela, blokadu libanonske obale i uništenje glavnih dijelova libanonske infrastrukture, uključujući glavne ceste i dvije električne centrale, počela je 11. i završila 27. travnja. Do kraja prvog tjedna nekih 400.000 libanonskih civila pobjeglo je u Sidon i Bejrut. Hezbollah je odgovorio s oko 500 raketa na sjever Izraela. Izraelski topnici, zrakoplovci i komandosi nisu uspjeli spriječiti dvočlane ili tročlane timove za lansiranje raketa koji su se kretali obično noću s jednog unaprijed pripremljenog skladišta raketa na drugo. Izvorno kad bi gledali, hibridnost je nekakva mješavina nečega, križanci nečega, vjerojatno su svi povijesni ratovi bili na neki način hibridni po nečemu. Ali ovdje se ne radi o toj hibridnosti, ovdje se radi o hibridnosti kao inovativnoj vojnoj strategiji. To je dakle multifaktorska, multimodalna, multibehavioralna postupanja istovremeno protiv aktera koji je država, koji je vojska, koji nikada nije bio pripremljen za takav tip djelovanja. I naravno da je posljedica toga da je Hezbollah opet pobjedio. Što znači da Hezbollah, ako uzmemo dakle, od trenutka njegovog nastanka, bez obzira koji datum uzmemo, da li od Amala ili 82.
izravno, dakle, uz podršku Irana ili iransko stvaranje Hezbolaha, da Hezbolah je i najmoćniji po mekoj moći, po atraktivnosti, jer nikada nije izgubio niti jedan rat protiv Izraela. I naravno da onda je kao atraktivan faktor nešto što mnogi pokušavaju imitirati u toj ekspanziji širenja tih modela i tih modela pokušaja stvaranja islamističkih država. Istovremeno to znači promjene na cijelom području, jer to znači s jedne strane širenje utjecaja, se vratimo na početak, Irana, i s druge strane to je, dakle, širenje utjecaja šijitske komponente, koja je bitno manjinska u odnosu na dominantno sunijsku komponentu islamske vjere u tom području Bliskog istoka, ne samo arapskog svijeta. A ako hoćemo sad ići dalje, što to znači, možemo otići ovu suvremenost, taj bestijalni, ali koji već traje punih 12 godina sa različitim intenzitetom i opsegom, ali to je, dakle, sirijski rat presudan faktor u očuvanju sirijskog režima na vlasti je Hezbolah, koji je otišao u dramatičan rizik izlazeći iz Libanona, odlazeći u Siriju. Ali sigurno uz Rusku federaciju, Iran je presudan faktor, ne samo u pogledu slamanja sunitske islamske države, već ono što je u geostrateškom smislu puno ozbiljnije, a to je, dakle, očuvanje režima sirijskog, personificiranog još uvijek u osobi Bašara al-Asada, ali to za geostrateške odnose nije presudno. Bitno je očuvanje sirijskog režima i to još na neki način dokazuje moć Hezbolaha. Srednji istok za vrijeme hladnog rata i nakon njegovog završetka u mnogome je odredio sukob Izraela s arapskim državama. Ali to nije bio jedini sukob u tom dijelu svijeta. Žil Kepel u knjizi Džihad, put političkog islama, ovako opisuje još jedan važan sukob na Srednjem istoku. Muslimanski svijet kao takav bio je pod saudijskom dominacijom od stvaranja Islamske konferencije 1969. i trijumfa petroislama u listopadskom ratu 1973. Ali nakon 1979. novi gospodari Irana smatrali su se istinskim predvodnicima islama, usprkos tome što su kao šiiti imali status manjine. Što se njih ticalo, vođe u Rijadu bili su uzurpatori koji su prodavali naftu zapadu u zamjenu za vojnu zaštitu, retrogradna konzervativna monarhija s vanjštinom razmetljive pobožnosti. U zimu 1978. na 79. Homeinijev sljedbenik u Parizu predvidio je ovo jednom arapskom novinaru. Budite strpljivi, vidjet ćemo što će se dogoditi sa Saudicima 6 mjeseci nakon što se mi vratimo u Iran. 9 mjeseci kasnije, u zoru 20. studenoga 1979. bio je to prvi dan muslimanskog 15. stoljeća, veliku džamiju u Meki napalo je nekoliko stotina saudijskih disidenata, koje su otamo izbacili tek nakon žestoke dvotjedne opsade. Ništa ne sugerira da su napadači, pripadnici ekstremne saudijske vahabitske sekte, bili u kontaktu s Iranom. Iako je Iran vjerojatno imao nešto s manje ozbiljnim šiitskim ustankom, do kojeg je došlo u Hasi, u naftom bogatoj istočnoj provinciji Saudijske Arabije. Iran i Saudijska Arabija bili su suparnici još u vrijeme kada je Iranom vladao šah. Najčešće se sukobljavala oko smjera kojim treba ići OPEC, organizacija zemalja izvoznica nafte, u kojoj su Iran i Saudijska Arabija bili najmoćnije članice. Ali nakon islamske revolucije u Iranu, sukob između te dvije države nije se sad vodio oko cijene nafte. Danas na Bliskom istoku, u kontekstu poslavno-ratovskih posljedica hladnog rata, ovi svi procesa koji se događaju, ja bih kazao da imamo nešto što se naziva mini hladni rat, koji vode s jedne strane Saudijska Arabija, s druge strane Iran, u pokušaju zauzimanja nekakvog regionalnog hegemonizma. Ali jedna je arapska država, proamerička ili američki saveznik, druga je perzijska, antiamerički saveznik i šiitska, i koji imaju, dakle, utjecaj na to područje s ciljem stvaranja dominacije. I da je to u stvarnosti njihov mehanizam funkcioniranja. To znači da sigurno šiti
u području Saudijske Arabije, koji je 15% i uglavnom živi na području gdje su najveća naftna postrojenja, su sigurno problem kad se dogodi jemenska kriza, jer se naslanjaju na šiite u Jemenu. Ali sigurno je da u Siriji je sasvim drugačija orijentacija Irana i Saudijske Arabije. I naravno da nastoje ostvariti prevlast na tom području, ali u regionalno sigurnosnom kompleksu nema prevlast, jer ni jedan akter na tom području to ne dozvoli. Što to znači? To znači da imamo jedan kontinuitet likvidnih savezništava. Savezništvo je nešto što je dugotrajno, jasno orijentirano, dakle zajednički cilj dugoročnog karaktera. Ovdje je sve likvidno. I naravno, dakle, da onda to sve skupa, ja bih na neki način kazao, determinira i te države. I da one su te koje bih, ja bih rekao, ne pridonose rješavanju problema, već tako determinirane postaju problem. Pierre Razu u svojoj povijesti Iračko-Iranskog rata piše da je on koštao oko 1100 milijardi dolara. To su dolari iz 1988. Njihova je vrijednost danas dvostruko veća. Iran je za taj rat potrošio oko 600 milijardi dolara. Iran je taj trošak rata sam platio. Irak je imao pomoć drugih zemalja, uglavnom onih iz Arapskog zaljeva, koje su Iraku davale izdašne zajmove. Razlog zašto se Iraku davalo toliko novaca je jasan. Iran se smatrao opasnom zemljom. Said Amir Arjomand u knjizi Nakon Homeinija, Iran pod njegovim nasljednicima, piše. Izvoz islamske revolucije postalo je i službena vanjska politika Irana nakon zbacivanja predsjednika Bani Sadra u listopadu 1981. Radikalni ministar vanjskih poslova Mur Hussein Musavi uspostavio je komitet kako bi se odlučilo o temelju vanjske politike s ideološke perspektive i napravilo plan za svjetsku islamsku frontu. Utemeljeno je Islamsko revolucionarno vijeće kao krovna organizacija koja je pokrivala Vrhovno vijeće islamske revolucije u Iraku, Islamski revolucionarni pokret Arapskog poluotoka i Islamsku frontu za oslobođenje Bahreina, koja je već bila uključena u pokušaj udara u Bahreinu u prosincu 1981. i svi su oni povezani s jedinicom Islamskog oslobodilačkog pokreta revolucionarne garde. Revolucionarna garda otišla je 1982. u Libanon. Iranske snage 13. srpnja 1982. odbacile su iračku vojsku preko granice i objavile da je konačan cilj Jeruzalem, do kojeg će se doći preko Bagdada. General Shirazi, zapovjednik kopnenih snaga, objavio je da će se islamski borci Irana uskoro moliti s potlačenom iračkom nacijom u Karbali i pokušati eliminirati cionistički režim te osloboditi Jeruzalem. Nakon toga, ako Bog da, tlo će biti pripremljeno za pojavu imama Mahdija, skrivenog imama. Nisu stalno Iran i Saudijska Arabija bili u sukobu. Nakon Homeinijeve smrti, njegov najbliži suradnik, Akbar Hashemi Rafsanjani, predsjednik Irana od 1989. do 1997. počeo je raditi na približavanju te dvije zemlje. Otopljavanje se nastavilo i nakon izbora Saida Muhameda Hatamija za predsjednika Irana. U studenom 1997. novi iranski predsjednik pozvao je saudijskog kralja Fahta u posjet Teheranu. Faht je pretrpio skoro fatalni srčani udar i nije mogao doći, ali u Teheran je doputovao krunski princ Abdullah. Pratila ga je velika saudijska delegacija. Predsjednik Irana je krunskog princa Saudijske Arabije na pisti teheranskog aerodroma dočekao zagrljajem i poljupcem u oba obraza. Ali zatopljavanje nije potrajalo. Na Srednjem istoku suparništva se teško prekidaju. Kad uzmemo ove intervenirajuće faktore, vanjske i unutarnje, a onda je posljedično se logično da se dogodilo to da imamo niz slučajeva na tom području da su države samo činjenice na zemljopisnoj karti. Da to nisu države. Je li Sirija danas država? Je li Irak danas država? Je li Jemen danas država? Je li Libija danas država? Ili su to puno, ja bih rekao, prije jedna stanja, što je jedan uvaženi socijalni znanstvenik još prije nekoliko stoljeća, mislim na Thomasa Hobbesa, nazvao prirodnim stanjem, odnosno rata svih protiv sviju. Dakle, nema centralnih država. Naravno, posljedice još kad uzmemo ove intervenirajuće faktore, a opet u relaciji sa odnosima sa svim državama se veće i sve značajnije
jačanje islamizma. Islamizma kao društvenog pokreta, koji naravno ima te nasilne dimenzije koje su najizraženije. Naravno, to je nešto što je i etički bilo kojem smislu drugo nedopustivo, neprihvatljiv oblik ponašanja. Bez obzira kako se on zvao, džihadizam, terorizam, to je nevažno, ali je ono što ostaje činjenica, da je to proces gdje jačaju nacionalna pitanja, nacionalna klasična pitanja, bar dva presudna, a jedno od njih, bojim se, najpresudnije zbog povijesti lažnih obećanja i pravnih rješenja koja nikad nisu operacionalizirana, to je kurdsko pitanje stvarne kurdske države, pogotovo nakon uloge Kurda koji su bili centralni zapadni saveznici u kršenju, dakle, islamske države kao političko-teritorijalnog oblika vlasti. I drugo je da imamo sve izraženije jačanje islamizma, koji nema nikakve dileme, postaje dominantna strategija funkcioniranja, bez obzira da li se radi o umjerenom islamizmu ili se radi o ovoj njegovoj ekstremizaciji. 30. listopada 1991. godine u Madridu počela je konferencija na kojoj su se okupile delegacije Izraela, Sirije, Egipta, Libanona te jordanska delegacija koja se zapravo sastojala od dvije delegacije, jordanske i one PLO-a. Su predsjednici konferencije bili su američki predsjednik George Bush stariji i sovjetski predsjednik Mihail Gorbačov. Cilj konferencije bio je pokrenuti rješavanje sukoba između Izraela i Palestinaca. Po prvi put u povijesti za istim stolom sjedili su premijer države Izrael i predstavnik PLO-a. Nakon konferencije američki državni tajnik James Baker rekao je novinarima: "Put do mira bit će vrlo dug i težak. Prije nego što počnemo hodati, moramo puzati. Prije nego što počnemo trčati, moramo hodati. Mislim da smo danas počeli puzati." Brzo je postalo jasno da je put do mira na Srednjem istoku puno dulji. Govori profesor dr. Mirko Bilančić, socijeka za sociologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Ono što je Zapad, ja bih rekao, kada se promatra to sa sigurnosnog aspekta, apsolutno u pravu kao hipoteza, a to je dilema da li su umjereni islamisti barijera prema džihadizmu i terorizmu ili je to inkubator iz kojeg nastaju teroristi. Svi ovi mehanizmi danas koji su i u Europi razvijeni, deradikalizacije ili proturadikalizacije, upravo pokušavaju odgovoriti na to pitanje. Ali to je opet jedan mehanizam koji, bih ja rekao, ulazi u srž problema, a taj srž problema je da to ne nastaje iz nikud. Da je to jedan proces koji ima svoje uzroke, koji ima svoje društveno ishodište i da upravo intervencija u taj proces će biti mehanizam za rješavanje problema. Međutim, to će značiti, to znači intervenciju u strukturalna pitanja, u duboko ukorijenjena pitanja Bliskog istoka i to je, dakle, nešto što zahtijeva strukturalne reforme na tom području. Uključivo ono što svi bježe od toga, a to je pitanje rekonfiguracije odnosa moći, uključuje i moguće promjene granica. Dakle, ono što je također, dakle, u tom procesu specifično kao jedno ne samo najdraženije krizne žarište, već jedno od najnasilnijih područja na svijetu, gdje nam praksa kaže da svako rješenje problema, ozbiljnog problema, generira nove probleme koji su možda još zahtjevniji. Ilustracija radi. Što znači nastanak palestinske države? Kakve? Da li će nastanak palestinske države, redefinicija Hamasa koji priznaje granice 67. značiti kraj ideja Hamasa i orijentacije, ili će biti samo dokaz ispravnosti puta i nastavak postojećeg ponašanja? Idemo dalje. Što znači ako Kurdi ne dobiju državu? Što znači ako je dobiju? To su ozbiljni izazovi Bliskog istoka. Zato Bliski istok i je stoljećima, da se vratimo na početak našeg razgovora, ja ne bih rekao da Bliski istok danas živi u posljedicama potiskivanja hladnoratovskih problema u posthladnoratovskom razdoblju, već bih rekao da zaista živi cijelo vrijeme onome što smo spomenuli, da živi desetljećima u sedmom danu šestodnevnog rata, pri čemu taj sedmi dan cijelo vrijeme traje. Slušali ste Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Toni Bertović. Uredio i vodio Dario Špelić.
Hrvatski radio 2023. godina.